Na dan obnove čišćenja pamćenja i spomena mučenika u Požeškoj biskupiji, u spomen području Jasenovac održala se međureligijska molitva. Prvi put u povijesti na tom su se mjestu sastali predstavnici Katoličke crkve, Srpske pravoslavne crkve, koordinacije židovskih općina u Republici Hrvatskoj te islamske zajednice. Okupili smo se kako bi podsjetili na vrijeme 20. stoljeća kad je ljudska misao bila ogrezla u ponorima zla, a sustavi ga vladanja odjelotvorili u nasilje protiv drugoga, kazao je požeški biskup Antun Škvorčević u pozdravnom govoru. Apostolski nunci Giorgio Lingua aktualizirao je Isusove riječi izgovorene onima koji su ga usmrtili. Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Riječi su to koje se ne usuđujemo niti ponoviti, posebno na mjestu poput ovog gdje bi mogle djelovati kao preveliki, rekao bih, neoprostivi nedostatak poštovanja prema onima koji su ovdje strašno trpjeli sve do tragične smrti. Istakao je nunci Lingua. Euharistijsko slavlje predslavio je požeški biskup Monsignor Antun Škvorčević. Bog je u svakom svom stvorenju prisutan, pa i u onome koji zlo nanosi, rekao je biskup. Jest i u njima prisutan, jer je svaki čovjek koji i čini zlo, pa i zločinac, ostao i ostaje uvijek i zauvijek Božje stvorenje. Izvukao se iz Božjih ruku u svom životu i u svom ponašanju, ali ne može prestati biti njegovo stvorenje. I zbog toga Bog se ne odriče ni jednog čovjeka, niti najvećeg zločinca, nego gleda kako će ga potaknuti, kako će ga pokrenuti i privesti k obraćanju. Zato nam je dužnost pred svakom takvom patnjom zaustaviti se s poštovanjem i moliti. Svima pristupati onako kako Bog pristupa svojem stvorenju kojeg se nikad ne odriče. Svetkovina navještenja Gospodinova svečano je proslavljena u župi i svetištu Majke Božje Lurdske. Na misnom slavlju kojeg je predslavio pomoćni biskup zagrebački Monsignor Ivan Šaško, svečano je blagoslovljena zavjetna aureola za dragi lik naše nebeske majke. Monsignor Šaško rekao je kako nas život uči da onaj tko ne zna Bogu reći hvala ne vidi ni ljude u potrebi. Ovo je slavlje, usuđujem ga se tako nazvati, slavlje otajstva aureole, otajstva utjelovljenja i proslave, otajstva Božje objave i prisutnosti u slobodnome odgovoru mlade žene koja nosi ime Marija, ljubljena zauvijek. Aureola za kip Majke Božje nastala je kao zavjetni dar vjernika i braće Franjevaca u zahvalu što su životi vjernika i svetište bili pošteđeni većih šteta u potresu kojim je Zagreb pogođen 22. ožujka 2020. godine. Hvala svima onima koji su, evo, bilo svoju obiteljsku baštinu, bilo koji komadić zlata i onoga što su srcem smatrali vrijednim i umom prepoznali kao dragocjeno, utkali i dali u ovaj zavjetni dar, u ovu aureolu koja kruni i krasi lik Majke Božje, Gospe Lurdske ovdje u ovom svetištu. Hvala svima onima koji su na bilo koji način i svojim novčanim prilogom također pripomogli, evo, izgradnji same aureole, to jest izradi same aureole. I evo, kao što je poznato i najavljivano bilo dugo, da sav novac koji, recimo tako, pretekne i koji je suvišak zapravo samo izradi aureole, uručit ćemo našim Franjevcima, našoj braći, fratrima Skaptola, to jest, evo, njihovom provincijalnom ministru, fra Milanu Krištu, kojega, evo, na ovaj način ujedno i pozdravljam i zahvalan sam Bogu što je on večeras mogao biti s nama. Aureolu je idejno osmislila i modelirala akademska kiparica Linda Kršnjavi, te vodila njezinu izvedbu koju je izradila Zlatarna Rodić iz Zagreba. Rad mora biti popraćen molitvom. Znači, ja sam sama molila da me Bog nadahne da mogu to napraviti. Osim toga, s obzirom da se radi o zavjetnoj aureoli, tu postoji jedno veliko strahopoštovanje prema svima onima koji su darovali svoje zlato i koji se utječu Gospu za molitvu. A nekako sad to sve meni povjereno i to stvara jedan osjećaj strahopoštovanja. Znači, uopće da se radi aureola za Gospin kip.
I čovjek se pita kako to da sam baš ja sad ta koja treba to napraviti, ali od puno takvih razmišljanja čovjek se može malo i zablokirati i onda jedino što vam preostaje da počnete moliti da vas Bog nadahne i onda nekako to sve krene. U koncelebraciji uz župnog i samostanskog vikara fra Ivana Mariju Đuzela bio je i provincijal Hrvatske Franjevačke provincije Svetog Čirila i Metoda fra Milan Krišto te ostali svećenici. Pjevanje je predvodio mješoviti župni zbor pod ravnanjem časne sestre Željke Čeko. U predvečerje Dana obnove čišćenja pamćenja i spomena mučenika u Požeškoj biskupiji u Staroj Gradiški se održalo molitveno spomen slavlje za svećenike i druge nedužne žrtve utamničene u Starogradiškom zatvoru. Molitveno slavlje započelo je na prostoru izvan crkve Svetog Mihaela Arkanđela ispred memorijala svećeničkim žrtvama. Nakon pokajničkog čina okupljeni su u procesiji i krenuli u crkvu gdje je biskup Škvorčević predslavio svetu misu. U homiliji je pozvao nazočne da se zajedno s njime u mislima premjeste u Starogradiški zatvor onih posljeratnih godina i razmišljaju kako su se osjećali toliki svećenici koji su ondje bili zatočeni. Ustvrdio je da su zasigurno s jedne strane osjećali tugu što ne mogu u slobodi slaviti to otajstvo, ali da su, s druge strane, u svijesti da ih je u zatvor dovela njihova vjernost Bogu, crkvi i narodu, imali čvrst oslonac da mogu podnijeti poniženje neslobode. Dodao je kako su zatočenici Starogradiškog zatvora, poput Marije, posvjedočili svoju spremnost na žrtvu, kad su u najtežim nevoljama svog života prihvatili živjeti vjernost svome svećeničkom pozivu, vjernost Bogu, crkvi i narodu. Okupljene svećenike je pozvao da žive i vrše svoje svećeničko poslanje, tako da i u njima pobjedi ista moć vjernosti.